Živjeli! Ja sam Jure Fajaruić, pomorac sa više 20 godina iskustva na moru, te bivši profesor u Pomorskoj školi Zadar. Ovo je treći i posljednji video na temu kreiranja CV-a. U prošlom videu smo govorili o samoprezentaciji, odnosno kako se prodati na tržištu, kreiranjem dobrog CV-a i LinkedIn profila, te slanje e-mailova, odnosno pregovora za plaću, što je najbitnija stavka. U ovom trećem dijelu, nastavku, ćemo govoriti o internetskim opasnostima, kao što su lažni profili, lažni e-mailovi, lažne ponude i lažni oglasi za posao, uglavnom popularno nazvani skameri. Jako bitna stvar je prepoznati e-mail, odnosno ponudu, odnosno oglas, da nije legitiman, odnosno da je fake, tako bi se reklo na engleskom jeziku. Svaka komunikacija preko e-maila ili određenih platformi skriva opasnosti iza ugla, te bitno ih je prepoznati. Kako biste proširili svoju mrežu, logično je da na platformi LinkedIn kreirate profil i uspostavite što više poslovnih kontakata. Zašto su LinkedIn kontakti bitni i preporučljivi u što većem broju? Pa jednostavan razlog, tvoj oglas će lakše doći do onoga ko traži tvoj profil i tako normalno sa većim brojem konekcija širiš svoju mrežu. Jako važno na LinkedInu je biti aktivan na način da daješ pozitivne komentare i dijeliš postove, odnosno oglase, recimo agencija koje traže posao, ili pomažeš drugima koji traže posao tako da dijeliš njihove profile na svojoj mreži. Sada u biti prelazimo na temu videa, a to je LinkedIn lažni profili, lažni oglasi, lažni e-mailovi na koje moraš obratiti pozornost. Kako ih prepoznati? Evo jedan od najlakših primjera koje najčešće ja sam vidim na LinkedInu su: prvo, we are looking for multiple positions, if interested click like and we will review your profile. Fake. Znači to je clickbait. To su lažni rekruteri. Broj 2. Gmail i Yahoo rekruteri. Fake. Sve agencije imaju svoj službeni e-mail. Treće. Nemoralne ponude poput velikih plaća za kompanije kao što su na primjer Shell, Chevron, ExxonMobil, SBM, Saipem, Allseas i tako dalje. Sve te velike korporacije ili kompanije imaju procedure, te nikome ne nude plaću i ugovore, pa neće ni vama, naravno. Pod procedure se podrazumijeva aplikacija i proces selekcije, intervju koji može biti također u više dijelova. Pa nakon toga slijedi ponuda sa ugovorom. Broj 4. Ukoliko dobijete e-mail koji izgleda jako uvjerljivo, ali ipak postoji mala sumnja, uvijek pitajte naravno iskusnije od sebe. Ili, savjet, kopirajte prvih par rečenica i zalijepite ih na Google tražilicu, kako biste utvrdili autentičnost poruke. Ukoliko je netko dobio isto, a postoji velika vjerojatnost da i je, postoje razni forumi gdje se upozoravaju ostali na fake e-mailove, fake oglase i fake rekrutere. To su takozvani skameri koji znaju u ekstenziji e-maila, odnosno u adresi e-maila, promijeniti ili dodati slovo koji na prvi pogled izgledaju jako uvjerljivo, ali su u biti lažni. Pa to je stvar na koju morate obratiti pozornost, da s takvim ljudima ne dijelite svoje osobne podatke.
to su skameri, fake e-mailovi i to je opasnost. Peta stvar, nikada, ali nikada ne plaćati agencijske usluge. To je njihov posao, to jest posao agencije da vam omogući putovanje i dokumente potrebne da biste došli od točke A do točke B. Točka A je vaša kućna adresa, a točka B je konačno odredište, odnosno brod, platforma i slično. Vize, dokumente sređuje agencija i to je njihov posao. Dakle, ne plaćati ništa unaprijed. Postoje neke iznimke, ali dok ne uhvatiš iskustvo, pripadaš kategoriji nikada, odnosno prijavljuješ se prvi put i na agencije da tebi organizira putovanje do broda ili platforme. Ako vam je zapeo za oko nekakav oglas i vidite se u tom poslu, znači odgovara vam opis, izbjegavajte komentare poput I'm interested or great opportunity. To je no. Ako već postoje kontakt detalji od agencije ili agenta koji je dao taj oglas, lijepo pritisnite like i kopirajte e-mail adresu i pošaljite svoje dokumente na taj oglas. Savjet je da se i konektirate sa dotičnim agentom i kad vas on prihvati ili ona, pošaljete mu poruku ili pošaljete joj poruku, na primjer Hi Mark or Hi Mary, thanks for connecting, best regards, Johnny Bravo. Napomena, važno je znati da neki rekruteri nikada ne odgovore na LinkedIn message, razlog možda im je inbox pun ili u velikoj većini slučajeva su nekulturni i neprofesionalni. Navikni se da ćeš u puno slučajeva biti ignoriran. Rekruteri su ti najbolji prijatelji kad te trebaju, a ignoriraju te kad ti njih trebaš. To je stara poslovica. Sad malo old school. Izjave poput Hrvati su najbolji pomorci, nema do naših, to su ofucane fraze. Većina kompanija ima multinacionalnu posadu i nema previše istih nacionalnosti. Za to ima i nekakav razlog. Dakle, brodovi gdje na primjer nema naših i gdje naši su sve najbolje, također ukrcavaju, iskrcavaju terete i navigaju. Moraš biti svjestan da svi koji su na moru su tamo sa istim razlogom sa kojim si i ti. A to je staviti hranu na stol, odnosno prehraniti obitelj. Nauči se poštovati druge nacije, druge religije i druge kulture. Sa time širiš horizonte i učiš druge običaje. Cijeni druge kao što cijeniš sebe. Dakle, nauči se poštovati druge nacije, druge običaje, druge religije, druge kulture, jer sa upoznavanjem istih stječeš nova iskustva, širiš svoje vidike i shvaćaš da nije sve isto kao u tvom kvartu. Dakle, moj jedan zaključak. Nema konkretnog recepta jer traženje posla nije. Dakle, moj neki zaključak, nema konkretnog recepta za traženje posla. Traženje posla nije kuharica gdje je već sve zapisano. Traženje posla morate shvatiti kao stjecanje iskustva gdje ćeš naučiti komunicirati, prezentirati, stvoriti mrežu i koju kasnije možeš iskoristiti, naravno u budućnosti, za traženje posla i za već stvari koje ti
trebaju. Eto, ja bi se zahvalio ako ste gledali ova videa, ako vam je što bilo korisno, nadam se da je. Podijelio sam svoje iskustva koje sam stekao tijekom više godina i više stotina intervjua i naravno više tisuća poslanih e-mailova. Sve što sam naučio, što sam vam rekao, sam naučio na svojoj koži i preko svojih grešaka. Tako da, ako vam je ovo bilo zanimljivo, meni je to vrlo drago. Dobio sam neke komentare da su mi videa previše statična. Pa prijatelji moji, nisam u HRT studiju i nemam sve namješteno da bi imao vrhunsku produkciju. Imam najobičniji mobitel, imam neku aplikaciju koja je besplatna, a sve što imam je dobru volju za pomoći i olakšati vama u traženju posla, rađenju intervjua i na kraju opće komunikacije putem LinkedIn profila ili putem e-maila. Eto ga, moje ime je Jurica Rujić i želim vam svu sreću u traženju posla. U opisima videa ću staviti neke stvari koje sam govorio, tako da eto, možete to kopirati i iskoristiti za sebe. Još jednom hvala lijepo i sretno. Živili!